čekaj, di su pare za šta? Di su pare za šta? Za drugu galaksiju, a? Samo što Kompa! pare za Australiju i za kampanju, sve znam. Šta znaš, odakle mi love za kampanju, odakle mi love? Ma čovječ, ja nisam bio u Australiji. Lubanjao, ja sam bio na putu oko svijeta 2 godine, to mi je bio 3. put oko svijeta. Šta put u Australiji, to sam bio 11 puta, to mi je ko da idem u Trst čovječe, u Rovinj. U Bukordiće nećeš biti, nisi bio još u Bukordićima čovječe. U Čabrnićima nisi bio čovječe, granica ti je Stoja, Veruda, gdje živiš? Daj lijepo priče, stavi malo bliže. Ti si ko Malner što je snimao Crnce na Sljemeno. Ja sam živo na Austriji. U Auschwitzu. Nema pojma o fudbalu. Idemo dalje. Halo.